Ono što je važno da naši heroji znaju je da jednako onako kako se individualizira njihova terapija za liječenje raka, tako se treba individualizirati i primjena bezreceptnih lijekova, dodataka prehrane i suplemenata. Jako je važno da se pacijenti konzultiraju i sa svojim onkologom, sa svojim ljekarnikom te sa svojim liječnikom obiteljske prakse, jer ponekad poneki suplement može više štetiti nego koristiti. Jako je važno da kroz pravilnu prehranu i tjelovježbu unese sve one važne nutrijente.